Slaba povezanost hrvatskih zemalja polovicom 19. stoljeća nanosila je golemu štetu gospodarskom razvoju. Stoga je javnost pridavala veliku pozornost gradnji željeznica. Željeznička mreža, koja se tijekom 19. stoljeća gradila u Hrvatskoj i Sloveniji, trebala je povezati Beč i Budimpeštu s rubnim dijelovima carstva, poglavito lukama. Prvi kilometri željezničke pruge u Hrvatskoj pušteni su u promet 24. travnja 1860. u Međimurju na relaciji Kotoriba-Čakovec-Pragersko. Tada je pruga bila u vlasništvu države, ali dioničari su bili i neki hrvatski i ugarski velikaši koji su od pruge imali veliku korist. Bila je duga oko 42 km, a vrlo kvalitetan čelik za izradu tračnica nabavljao se čak iz Engleske. Druga pruga, zidani most Zagreb-Sisak, otvorena je 1862. godine i usmjerila je trgovački promet prema Trstu umjesto prema Rijeci. To je izazvalo negativne reakcije u Hrvatskoj. Mađari su željeli sagraditi zvijezdoliku željezničku mrežu koja se sastaje u Budimpešti kao glavnome gradu. Stoga je 1873. puštena u promet željeznička pruga između Karlovca i Rijeke, čime je Pešta htjela dosegnuti takozvano Mađarsko primorje, odnosno grad Rijeku, što je nedugo prije prigrabila hrvatsko-ugarskom nagodbom. Izbor trase bio je čudnovat. Pruga duga 176 km stiže gotovo do mora, a zatim skreće i ide usporedo s obalom i onda se ponovno vraća na stari pravac. Bio je to mađarski ustupak barunu Tuntaksisu, koji je htio zaštititi svoje šumsko bogatstvo. Prugom Karlovac-Rijeka spojen je sjever i jug Hrvatske, a Rijeka je postala glavna izvozna luka ugarskoga dijela monarhije. Tako je, suprotno željama hrvatskih gospodarstvenika, postojeća željeznička mreža koristila austrijskim i ugarskim interesima. Pruge sagrađene prije austro-ugarske nagodbe 1868. rezultat su interesa Beča, a one poslije nagodbe slijede interes Budimpešte.